prije same sjednice malo sam upozao ministra zdravstva, uvaženog doktora Pejića, da ću mu postaviti jedno pitanje. Nisam ja znao, nego prema meni je došao možda i još prema nekom od vas. Jedan dopis, potpisu, ajde, možemo reći anonimno, ali piše da smo liječnici iz Doma zdravlja Grude, Ljubuški, Posušin, Široki i Medni. Kratko ćemo čitati, nije tekst dug. Mi kao grupa liječnika iz Doma zdravlja Grude, Ljubuški, Posušin, Široki i Medni, podijeli smo tužiteljstvo, krivičnu prijavu protiv ministra zdravstva Rade Socijalne skrbi, Tomislava Pejića, Drvne Cire, Ivan Laneke, Drvne Cire, zbog nepoštivanja ugovora o specijalizaciji. Dok mi ostali liječe ZKŽ-u, generacije oko njihovih poštujemo potpisane ugovore za specijalizacije, za imenovane, to ne vrijedi. Ministar Pejić sa Dom zdravlja i postao ministar Laneka također ima ugovor ravnatelja Doma zdravlja Ljubuški, umjesto za liječenje liječnika psihijatra. Radnika u ravnatelju Centru za mentalno zdravlje se pojavi jedan ili dva puta tjedno po dva sata. To ne poštuje dekret Ministarstva zdravstva, Rade socijalne skrbi ŽDH za specijalizacije i potpisane ugovore o specijalizacijama, tako dalje i tako dalje. Ja mislim da će se ministar, evo ovdje molim vas ministre, vis-a-vis zapisnika. Ja sam dobio ono, ne znam uopće ko piše, ali imao sam neku potrebu da vam to postavim i nadam se da ćete vi za ovom govornicom radi zapisnika, eventualno snimanja, zainteresiranim kolegama, ako su kolega, dati adekvatan odgovor. Drugo pitanje, uglavnom vama ministre zdravstva, pa i vama predsjedniče vlade, naravno i ministru policije. Kolega Bukvir mislio postaviti to pitanje. Znači u medijima bilo riječi o stanju ljekarne, zavod zdravstvenog osiguranja, recepti i tako dalje. To je postavio kolega gradski vijećnik grada Širokog Brijega, gospodin Ravić, na nekoliko institucija poslao jedan dopis, jedan zahtjev. Ja imam u prilike odgovore svih tih institucija na taj zahtjev. Jedini od ovih svih zahtjeva gdje je odgovorna osoba u potpunosti potpisala zahtjev, to ste vi, gospodin ministre, znači 15. veljače 2022. godine na upit šta se to dešavalo ili nije, da ne čitam, ali ću čitati zadnju rečenicu. Kad ukoliko bi ministarstvo imalo saznanja da je izostalo djelovanje nadležnih tijela, predmetnih ustanova u cilju otklanjanja i sprečavanja te utvrđivanja odgovornosti svakako bi postupilo u okviru svoje nadležnosti i blagovremeno informiralo javnost. Znači i blagovremeno informiralo javnost. Evo vam prilike, uvaženi ministre, da informirate javnost preko zapisnika i sjednice Skupštine županije Zapadnog Hercegovačke, je li se po tom pitanju nešto poduzeo ili nije. Zavod zdravstvenog osiguranja isto tako je dao odgovor, ali u potpisu ne vidi baš odgovornu osobu, kaže Ivana Bošnjak, ured ravnatelja. Ovaj dopis je 31.1.2022. od tamo dva mjeseca, gdje između ostalog rečenica kaže, s obzirom na zakon o zaštiti osobnih podataka, ne možemo vam dati više konkretnih informacija i činjenica koje se odnose na ovaj predmet. Međutim, možemo vas izvijestiti da smo informaciju o istom proslijedili nadležnom tijelu na postupanje. Onda imamo odgovor ministarstva, odnosno policijske uprave, od 28.1. gdje kaže, izvršenim provjerama utvrdili smo da do juče, do 16 sati, nije ustrojbena jedinica uprave policije MUP-a, znači nijedna, znači ustrojbena jedinica, nije zaprimila prijavu o kriminalu pojedinih liječnika i tako dalje. Do 28.1. Ovi nam 31. kažu da su informirali organe, ministar isto ne zna oko ništa, i onda imamo odgovor i tužiteljstva gdje kažu, vezano za vaš zahtjev za slobodu pristupa informacijama, preciziranja istog obavještava vas da županijsko tužiteljstvo Široki Brijeg do sada nije imalo saznanja o protupravnim radnjama počinjenim od strane liječnika i tako dalje, ovo je 20. Ali će smatrati ovaj dopis kao i prijavu kriminalnih radnji. I tako, ima tu još nekih dopisa od pojedinih liječnika koji su ovdje uključeni. Predsjedniče vlade, ministre MUP-a i ministre zdravstva. Ovo predmet je star godinu dana. Nije problem
Ja vjerujem da je nakon ovih javnih istupa na pojedinim portalima, pa čak i na televiziji Herceg Bosne, gdje ste vi ministar dali izjavu, da možda nije pokrenuto po ovome pitanju, da nije došlo. Ali problem je za mene da se godinu dana po ovom pitanju šuti. Ovdje institucije Županije Zapadno-Hercegovačke ne funkcioniraju. Ja slobodno mogu reći da su mnogi ovdje uključeni u koruptivne ili kriminalne radnje. Ako je nakon nekog, kao rekao, saznao ili slučajno ostavio, da umiješam tu, mada postoji dopis ovdje koji opet nije niko potpisao, jel? Od prije godinu dana koji je poslan ravnatelj doma zdravlja Posušje, jeli gdje se kaže da je, ne znam, da je određeni liječnik priznao te neke radnje, jeli od prije godinu dana. I tu se stalo. Ja ne znam koliki su iznosi i šta su iznosi. Ja se pitam da li je na nekoga od nas nešto napisao. Da li nam je taj sustav dobar koji mjesečno košta održavanje godišnje 100.000 mara i tako dalje. A predsjedniče, spuštite, vama zamjeram što niste stavili točku dnevnog reda danas ili možda na iduću sjednicu skupštine, jer sam ja u inicijativu kad je pitanje participacija, imao sam inicijativu, jer predsjedniče, odbora za zdravstvo, socijalno politiku ravnatelje, da imamo odbor zajedno sa ministrom, sa ravnateljem i zamjenikom ravnateljem zavoda, jer ja imam, ne bih to za govorcom, ja imam mogućnosti, načina i dokaza. Ja sam vam rekao, predsjedniče skupštine, prije pola godine, oko participacije, pa ste vi rekli, neće se to dopasti direktor zavoda, a ja sam rekao, možda kako poznam sa nekim drugim stvarima, da će se to dopasti. Ja, prema tome, to su stvari predsjednice vlade i do vas. Znači ovdje sumnjam da su institucije županijske postupile kako treba. Da su umiješane u sve. Najmanje liječnike, sigurno ovdje najmanje liječnike. To je, želim odgovor na ovu temu, na ovu pitanju, ili bar komentar, predsjednice vlade na ovo opštvo. Anonimnu prijavu koju ste vi naveli od strane liječnika iz domova zdravlja s područja naše županije, mogu samo reći da sam ja uposlenik ministarstva zdravstva i vlade i da je moj radni status u domu zdravlja Grude zamrznut od onog dana kad sam prešao, tako da sva prava i obveze ugovora o toj specijalizaciji su zamrznuti. Tako da u slučaju da kad završi ovaj moj mandat od 4 godine, ja se ponovno aktiviram, znači u domu zdravlja i imam sve i prava i obveze koje su ugovorom definirane. Što se tiče odgovora na ovo pitanje oko ovih medijskih natpisa, ove kronologije što je gospodin Igošić naveo, znači imamo u odgovor koje je detaljno i pročitao uvaženi kolega, odgovor mog ministarstva, ja zaista stojim i dalje prije ono što sam napisao, te je cijela ova procedura koja je provedena, znači upućena prema tužiteljstvu i zbog svih tih procesa koje se sad trenutno provode, ne bi išao u širinu. Možda tu može reći ovdje nešto i naš zastupnik iz skupštine koji radi u zavodu, ako želi, što se tiče kad se završi ta procedura, kad se izvijesti ministarstvo tom eventualnom potencijalnom krivičnom dijelu, ministarstvo će poduzeti sve što je u njegovoj nadležnosti i to je i dalje i za ono priopćenje. Još jedna stvar ovdje, ja nakon ove pandemije koje još evo, na nekom kraju smo na nekom redu, ne bi generalizirao ovako kao što vi svi generalizirate iz oporbe naš zdravstveni sustav. Moram se sjetiti i vremena kad ste ga hvalili na početku pandemije i što se tiče liječnika, ja im se zahvaljujem na njihovom radu svakodnevnom i na doprinosu koji daju za zdravlje naših ljudi na području naše županije, a ako netko nije postupio sukladno pozitivnim propisima koje vrijede u zdravstvu, naravno da će ministarstvo sukladno svojim nadležnostima učiniti ono što je
potrebno. Nemojmo generalizirati svi liječnici, sve liječnike na ovaj način. Ja mislim da je, da je naš zdravstveni sustav prilično zdrav i da ćemo da i dalje raditi na njemu, jer i ova nepravilnost se upravo otkrila kroz svakodnevni rad naših kontrolora zavoda i mi smo u ovom mandatu povećali broj tih kontrola. Evo, hvala. Naravno ću se osvrnu s obzirom da je uvaženi zastupnik Jurišić ne samo aludirao, nego i izravno suđenje sreće tužio institucije da su involvirane u ovaj spomenuti nazovimo ga slučaj ili zloupotrebu sustava propisivanja davanja lijekova. Inače, ovako, vrlo nadahnuto ste nas opisao naš fizički izgled, odjevanje i sve ostalo, pa onda i ovaj slučaj gleda u tom nadahnuću ste malo, možda i previše iskarikirali. Ja mogu reći ono što kao predsjednik Vlade znam i treba znati, dakle, informiran sam na vrijeme od ljudi iz našeg Zavoda za zdravstveno osiguranje, da su redovitom internom kontrolom utvrdili sumnju da postoji zloupotreba sustava i na koncu pokrenuli određene radnje i kad je u pitanju oštećenje samog zavoda, mislim da je to utvrđen je iznos financijske štete napravljena, koliko znam i da je konkretna ljekarna koja je bila povezana sa tim radnjama je taj novac, ako se ne varam, vratila. To je jedna strana priče. A druga je strana priče, onaj korak dalje koji ide, upoznaj se s tim našem ministarstvom unutarnjih poslova, uvidom koje će napraviti ministarstvo, će se onda i odlučiti, odnosno vidjeti ima li tu ikakvih osnova za dalje podnošenje kaznene prijave, odnosno intervenciji prema našem tužiteljstvu. A ovdje smo već čuli, s obzirom da tužiteljstvo kao i ove spomenute institucije dobivaju i anonimna dopise i pisma prema tome, da je tužiteljstvo temeljem toga pisma već to tretiralo kao prijavu i da će poduzeti potrebne radnje. Dakle, sve su institucije čija je to propisana nadležnost, uključene i sigurno da niti ima razloga, niti će itko biti zaštićen od odgovornosti, eventualne odgovornosti u slučaju. Ono što želim reći, možda je malo neprimjereno u isto vrijeme tražiti od tih institucija da rade svoj posao, a u isto i vrijeme optuživati da su involvirane u samo to kazneno djelo, ako je kazneno djelo, jer time u biti već u startu kažemo da institucija neće ništa napraviti, da će sve ostati ono, da tako kažem, pod tepihom. Ništa neće ostati pod tepihom, kao što ni do sada nije ništa. Hvala. Premijer je već dijelom govorio na pitanje, ja ću samo direktor u Čemskoj i on rekao, ponovit ću, jer ništa neće ostati pod tepihom. Sudnici rade po tom pitanju, sve činjenice kad ćemo vidjeti. Možda u ovom jednom dijelu, ministre, niste možda najbolje razumjeli. Naši liječnici u županiji rade nadljudski posao, što ste rekli. I što smo ih hvalili u vrijeme pandemije, početku i tako. Ja i dalje stojim na tome. I nisam ja u svom govoru tužio liječnika. Ja sam, vidite kako me predsjednik Vlade dobro shvatio i razumio, ja sam rekao, nisam siguran da institucija je dom zdravlja, jedan i drugi, institucija je ljekarna, institucija je zavod zdravstvenog osiguranja, institucija je upravno vijeće, ključano upravno vijeće, koji su stručnjaci. Nisam rekao ništa negativno o liječnicima. Kako su neki liječnici? Mislim da su liječnici najmanji, ja mislim. Znači, to je sve. Ovo sad što je predsjednik Vlade rekao, znači, imamo ovdje dopis od 23.3.2021. godine, nema potpisa, ima potpis, nema potpisa ručno, ima potpis, evo, gdje je Zavod zdravstvenog osiguranja uputio na ruke ravnatelja doma zdravlja Posušje dopis, ne znam ja da se očite, ne bi ja to čitio. Ovo je bilo
predsjedniče vlade prije godinu dana i godinu i sedam dana. I onda kada ja govorim o da li je pokrenut institucija, da su nam radi institucija, ali su nam da radi tužiteljstvo, da su nam da radi, ako ne su nam da radi u policiji, ako nisu. Ali kad smo vidjeli odgovor šta mi kliničko visoko rangirana osoba iz policijske uprave kaže da nijedna policijska stanica u postaja nije dobila tako nešto. E, prema tome, evo, meni je drago da se to pokaže, da se istina na čistac. I u kontekstu ovoga što je rekao predsjednik vlade da je poslan zalog. Što tražim, to što je govorio gospodin Bukni. Ja dobro poznajem prilike u zdravstvu. Već više najbolje, ali dosta dobro. Sve pozitivne i sve negativne strane. Zato sam htio na odboru za zdravstvo, sa direktorom zamjenik u službama. Jer kad vidim tamo šta sve plaćam, ja sad, ovih dana sam nažalost upoznao između ostalog jednog policijskog službenika, čija čerka radi kod mene, gdje ima karcinom i ostalo. 6 mjeseci treba čekati na mene, pa još ovo privatno to plati 500 mjeseci. I ne samo jedan, nego im znam bar 5, nažalost noće, sve im znam osobno, s njima pijem kao, završen, mjeku, starta, bure, čovjek izvodio, evo, isto tako ne znam i ja, evo, djelatnice koja radi, evo, vidim tako. Isto je napravo privatno mjeku, čeka, ne znam i ja. 17 miliona i pol mi dajemo bolnice, 17 i pol miliona dajemo ovim, plus još neke rade. 17, mi ne znamo uopće koliko košta zdravstvena usluga. Vi dođete kod mene privatno, točno znate koliko je. Mi ne znamo koliko košta zdravstvena usluga u dom zdravlja. Ja sam želio i na tu temu da vidim, nije problem participacija u tebi ako mislimo na 50 miliona. Ali kolega je rekao, proračun ove godine zavoda ide preko 60 miliona, 20 miliona kada je dano kad je bilo 20. Kako je 23 miliona. Isti radnog ja sam htio dobro vidimo šta sve plaća mi za ovoga. Znači mi to iznamo za ovoga, da smo nas uvijek. Da vidimo postoji li mogućnost organiziranja. A evo, jer bilo je riječ od kolegice, da vidimo lista čekanja. Dole nema šanse da napravite manje mozga, eto bude slučajno žena neurolog, mozga se stane, ne možete uopće naručiti. Znači uopće se ne možete naručiti. Ja sjećam kada je Ravnica govorio da su neše jednake naše obaveze županije prema fakturama negdje 1.300.000, 1.400.000 mlijeka. Mi smo objektivno prošle godine platili i više. Možda to i nije dovoljno, ali mi ne znamo, dobro se rekao. O Zavodu zdravstvenog osiguranja tim sredstvima, svugdje osim kod nas se raspada na skupštini. Svugdje. U nas je veo tako. Evo, imam slučaj, ja se malo poznam, iz tog sam, iz te sam branše, pa evo, dajem za pravo sebi da nešto više o tome znam nego što. Da čak i tematska sjednica. Zahvaljujem ti, gospodine Jurišić.